je da se jako dobro razumije kako je došlo do toga da u velikoj mjeri se iz dopuštenih prekoračenja koji su bili norma do 2018. postupno migrira prema ovim prešutnim prekoračenjima. Razlog za to je bio prvenstveno usklađivanje sa europskom regulativom oko izračuna efektivne kamatne stope. Efektivna kamatna stopa, kao što znate, se po svojoj regulaciji mora računati tako da se uključuju naknade, što je dovelo do postupne migracije prema prešutnim prekoračenjima. Naravno, mi smo, kad smo 2020. u HNB-u dobili nekoliko prigovora potrošača koji nisu bili prigovori na neku cijenu, ali su nas vodili prema tome da napravimo anketu banaka, ustanovili da je ta migracija bila vrlo brza i da je na koncu ne mali dio klijenata koji možda bi, koji imaju niža primanja, a koji ne bi inače imale minuse zbog takve definicije efektivne kamatne stope, migrirali na prešutna prekoračenja, nego da je migrirali 95% svih potrošača. To je situacija koju moramo, kao što smo rekli ove godine na proljeće i kao što smo se izvijestili prije ljeta, urediti. Znači, moramo osigurati jednaku vrstu regulacije proizvoda sada prešutnog ograničenja, kao što je dopušteno prekoračenje, što znači da se na njega odnosi, imamo različite alternative, ili nominalna kamatna stopa ili efektivna kamatna stopa, da se omogućuje ljudima da ako im banka smanjuje to ograničenje prekoračenja ili ako ga ukida, omogućuje otplatu potraživanja prema tim potrošačima u najmanje 12 mjesečnih rata. Mi mislimo da je za veće prekoračenje potrebno imati i duže rokove otplate i oko toga ja mislim da smo svi se razumjeli i da se svi slažemo, tako da sam uvjeren da će se dobro rješenje naći.